znam, ja sam se naprosto provukao sve ove godine i kroz stranačke izbore, i državne izbore, i parlamentarne, i predsjedničke, i evropske, a da nisam funkcionirao na taj način, i da su mi ti mediji, pa da su htjeli da je korumpirao, ne znam, ja nisam. Ipak sam nekako preživio. Nisam na rubu snaga. Dakle, slučaj Vanje Marušić, državne šefice USKOK-a, koji bih ja mogao i rado postavio neka pitanja, na primjer slučaj Banožić. Zašto to traje godinu i pol dana? Prekjučer je optužen glavni tajnik SDP-a koji je dao ostavku. Radi nekakvog friziranja potpisa. To se ne smije raditi. Ej, dvije godine je DORH u Slavonskom Brodu trebao. I to su objavili na dan kad je Plenković bio poželjen. Dvije godine im je trebalo da ispitaju okolnosti na slučaj krivotvorenja 22, da ne kažem kakva, potpisa na izborima u Slavonskom Brodu. Ma šta je to? Jel NASA vještačila? Jesu iz groba digli prve astronaute? Dvije godine, to je pitanje za državno odvjetništvo. U ovom slučaju, ne znam je li to za gospođu Marušić ili onoga koji je to radio prije nje, u slučaju Banožić, frajer je išao svjesno oštetiti državni proračun. Imamo iskaze, imamo pisane akte, dakle imamo nešto što na sudu može biti vrlo uvjerljiv dokaz. Šta se čeka? Da neko umre? Što se čeka?